Veliki pozdrav svima, ja sam Ainda Frajman, vaša doktorica sreće. Ovaj video posvećujem tome je li danas hrana svima nama na neki način zona komfora. Poprilično sam sigurna da to je. Moje iskustvo dugogodišnje rada s ljudima i promjene na samoj sebi i promjene prehrane mi govori da je hrana doista danas jedan krug s kojeg ljudi jako teško se miču i kojeg teško žele promijeniti. Ako malo pogledate trgovine koje nas okružuju u svakom mjestu, to zapravo nije ni čudno, zato što danas je hrana dostupnija nego ikad prije. Ljudi prije su imali normalne zapravo postoje, bih to tako rekla, odnosno periode kad su gladovali, kada nije bilo toliko namirnica u prirodi, periode kada možda su lovili pa nisu uspjeli ništa uloviti pa su nekoliko dana bili bez hrane ili možda nekoliko sati nisu jeli više nego što im je što su zapravo željeli. Dakle, danas je hrana previše dostupna i kažu da otprilike oko 80% hrane, pazite, to nije mali podatak, oko 80% hrane koja je danas dostupna u današnjim trgovinama, dakle supermarketima, nije postojalo do prije 20 godina. I svi vi koji imate nekih 30 plus godina, vjerojatno se sjećate prijašnjih trgovina na ćošku ulice, koje su bile male, gdje ste mogli kupiti jednu vrstu mlijeka, 2-3 čokoladice, dakle neke osnovne stvari, svega je bilo po 2-3 vrste. U današnjim trgovinama imate čitave gondole čokolade, gondole riže, tjestenine i svih ostalih stvari koje su industrijski proizvedene. Tako da nam je hrana dostupnija nego ikad prije. Također, mi smo se žene emancipirale, krenuli smo na tržište rada, što je zapravo negativno, ja bih rekla, djelovalo na obitelj, zato što se manje danas družimo u obitelji, manje vremena provodimo skupa. Žene danas definitivno, s obzirom da rade i nemaju toliko vremena, puno manje posvećuju pozornosti prehrani i puno manje vremena provode možda u kuhinji pripremajući hranu. Iako ne treba puno vremena ni potrošiti, ja sama na svom 3H food konceptu zapravo ne trošim previše vremena u kuhinji jer sve se brzo napravi. Ali premalo posvećuju pozornosti tome jer doista nemaju vremena u učurbanom stilu 3-1 života. To su sve neke stvari i okolnosti koje su utjecali na to da se proizvodili mikrovalne pećnice, da hrana počne biti brzinski gotova, polupripremljena, rekla bih, samo ubacite i samo jedete. Razvili su se brojni fast food restorani, dakle sve je današnje vrijeme fast i fast food i fast fashion i život je cijeli 3-1. Naravno, to ima svekolike posljedice po naše zdravlje. Danas je dijabetes, recimo top bolest u Americi, nažalost koji najviše pogađa tinejdžere i ta statistika je sve gora i gora svakim danom, tako da nešto doista radimo krivo u cijeloj toj našoj prehrani. Ljudi su prije zbog toga jeli jednostavniju hranu, manje prerađenu, nije bilo ovoliko industrijske hrane kao što je ima danas. U svemu tome razumijem ljude da im nije jednostavno promijeniti hranu, razumijem da to zahtjeva danas jako puno vremena, energije, učenja, truda, konsenzusa u obitelji, promjena navika. Dakle, hrana danas je doista po meni jedna velika zona komfora i nije lako samo tako klik iskoračiti i napraviti promjene. Ja se nekako volim fokusirati uvijek na pozitivno, da je čaša do pola puna, tako da ću vam reći da to nije nemoguće napraviti. Već sam dala neke savjete što treba da napraviti za početak promjene prehrane, ali zaista malim koracima krenuti je uvijek doista mudro i ispravno. Morate početi pratiti druge kanale, ljude koji nešto znaju više o tome, koji će vam dati pametne savjete i dogovoriti u obitelji da radite male korake koliko god je to moguće. Motivirat će vas uspjeh jer kad vidite da ste skinuli kilograme, kada se bolje osjećate da imate više energije, to će sigurno nepovratno vas promijeniti i motivirati za dalje, za ostale hrabre poteze. Samo promislite ukratko o tome koliko se danas hrana promijenila, koliko se koncept prehrane promijenio, kuda to vodi, koliko modernih bolesti ima s kojima se suočavamo, a hrana doista može i treba biti naš lijek jer postajemo ono što jedemo. Ako unosimo ispravnu hranu na ispravan način, naše će nam tijelo biti zahvalno. To je doista komplicirano, kao što sam rekla, ali nije nemoguće i zato trebate se ohrabriti, trebate reći dosta sami sebi, trebate se pogledati u ogledalo, obećate se napraviti neke promjene i onda ćete samo lijepo uživati u rezultatima koji dolaze, a doći će sigurno jer tijelo je inteligentno, sve upamti i odmah reagira na svaku promjenu koju vi napravite kroz unos prehrane.
Veliki pozdrav svima i napustimo zonu komfora zvanu hrana.